Filip i Mirko zajedno nemaju ni približno godina koliko je inače uz godine staža potrebno za odlazak u mirovinu. Studenti su ekonomija, uskoro ih čeka i svijet rada, u kojem vrijedi pravilo na 100 umirovljenika tek 120 zaposlenih. Može biti bolje, ali to treba iskonske porine iz korijena, sve novo, ajmo reći, napraviti. Inače ovako ne bi bilo dobro ni za nas koji smo tek počinjemo raditi, a ni oni koji će sad u mirovinu. Sustav koji se mora urušiti, to je balon koji mora jednom puknuti. Prema podacima Zavoda za mirovinsko osiguranje, omjer umirovljenika i zaposlenih trenutačno je 1:1,21. Za ministra Mrsića održivo, ali jedva. Kad bi došli negdje na razinu 1.700.000 do 1.800.000 zaposlenih uz stabilan broj umirovljenika, to bi bilo definitivno održivo. Zato Mrsić poziva na uplaćivanje novca u takozvani treći stup. 750 kuna dobije se od strane države kao poticajna sredstva, mirovina će vam biti veća. Primjerice, onaj tko će na mjesec uplaćivati 416 kuna u fond u razdoblju od 30 godina, jednog dana imat će mirovinu veću za 2298 kuna. Mislim da mi se više isplati jer ovaj prvi fond je solidarnost, drugi fond je 5% za mene. To nije ni za kruh na svakodnevnoj bazi. Mislim da 100 kuna niko ne bi se previše ni obogatio, da ih ostavi ni osiromašio, da ih dadne tamo, a poslije može sebe osigurati finu i ugodnu mirovinu. Prosječna mirovina u Hrvatskoj nakon 30 godina staža iznosi 2240 kuna. Definitivno premalo i dodatan razlog za razmišljanje o uplatama u treći stup.